Sveti Josip u životu i spisima službenice Božje Luize Picareta. Budući da je kod nas slabo poznata službenica Božja Luiza Picareta, evo glavnih podataka o njoj iz našeg filma. Službenica Božja Luiza Picareta, glasnica Kraljevstva Božje volje. Rodila se u Koratu u pokrajini Bari u Italiji. Na slici je stara ulica u Luizinom rodnom mjestu Corato. Rodila se na Bijelu nedjelju 23. travnja 1865. To je spomen uskrslog Isusa koji pokazuje apostolu Tomi svoje rane. Zanimljivo je da prilikom rođenja Luize njena majka nije imala bolove. Luiza je krštena u župnoj crkvi Marijina uznesenja na nebo u Koratu, koju narod naziva katedrala. Par sati nakon rođenja otac je Luizu umotao u platno i donio u crkvu gdje je odmah krštena. Luiza je upisana u knjigu krštenih. Luizini roditelji su osim Luize imali još 4 kćeri, Mariju, Rahaelu, Angelu i Filomenu. Luizin otac Nikola se kao kolonista sa svojom obitelji naselio na dobru obitelji Mastrorili u Torre Desperato, 27 km od Korata. Tu je na padinama brda vladala tišina, vedrina i sunčana igra od jutra do večeri. Taj kraj je sada proglašen nacionalnim parkom. U ovom prekrasnom perivoju Luiza je provela mnoge godine svog djetinjstva i mladosti. Godine 1872. u nedjelju poslije Uskrsa, Luiza je primila prvi puta Isusa u Euharistiji, isti dan i sakrament potvrde. Nedugo nakon prve svete pričesti, bilo je tada 9 godina, Isus je Luizu unutarnjim glasom poučavao o duhovnom životu. Naučila je satima biti u molitvi pred presvetim. U dobi od 11 godina pridružila se udruzi kćeri Marijine u crkvi Svetog Josipa u Koratu. U dobi od 17 godina počinje povraćati te s prekidima vezana za krevet, što je neobjašnjivo njezinoj obitelji, liječnicima, svećenicima. Godine 1883. u dobi od 18 godina vidjela je s balkona svoga doma Isusa savijena pod križem. Kao svoju majku, tako je tada Isus pozivao i Luizu: "Dušo, pomozi mi." Luiza spremno se odaziva Isusovom pozivu da se žrtvuje za duše. Poslije toga predaje Luiza svoj život Isusu kao duša, žrtva. Nakon toga su se njene patnje naglo povećale. Na poticaj svećenika crkve Majke Božje Grčke godine 1888. Luiza je pristupila zajednici Dominikanskog trećeg reda. Dobila je ime sestra Magdalena. 16. listopada 1888. u dobi od 23 godine sjedinjena je s Isusom u milosti mističnih zaruka. Oh,
Jedno od bolnih stanja za Luizu je bilo stanje ukočenosti, kao da je mrtva. Liječnici joj nisu mogli ništa pomoći, za njih je Luiza bila velika zagonetka. To se dogodilo i u času njezine smrti. Iz stanja ukočenosti, kada je izgledala da je mrtva, u normalni život vratio bi ju znak križa, kojega bi nad njom učinio svećenik. Luiza je često meditirala nad Svetim pismom. Još od djetinjstva Isus je Luizi Picaretti ulio osobitu pobožnost prema svetoj nazaretskoj obitelji, Isusu, Mariji i svetom Josipu. U bilježnici sjećanja iz djetinjstva Luiza je zapisala ove Isusove riječi. Kćeri moja, tvoj život mora biti posred nas u svetoj kući u Nazaretu. Ako radiš, moliš, uzimaš hranu, ako hodaš, moraš imati jednu ruku u mojoj, a drugu u ruci naše mame i pogled prema svetom Josipu, kako bi provjerila da li tvoji čini odgovaraju našima, tako da možeš reći: stvaram svoj prvi uzor, model prema onome što čini Isus, nebeska mama i sveti Josip, i zatim ga slijedim. Prema uzoru koji si učinila, ja želim u tebi obnoviti moj skroviti život, želim pronaći u tebi dijela moje mame, moga dragog svetog Josipa i sama moja dijela. Luiza, opisujući kako je vidjela Isusovo rođenje, govori: a sveti Josip, čini mi se kao da nije bio prisutan u činu rođenja, nalazio se u jednom drugom kutu spilje, sav uronjen u ono duboko tajstvo, i ako ga nije promatrao s tjelesnim očima, vidio je jako dobro s očima duše, budući da se nalazio zahvaćen najuzvišenijom ekstazom. Gledajući sveto djetešce, vidjela sam kraljicu majku na jednoj strani i svetog Josipa na drugoj, kako su se duboko klanjali božanskome djetešcu. Činilo mi se da ih je trajna prisutnost djetešca držala u neprekidnom zanosu. Iako su nešto činili, to je bilo čudo koje Gospodin činio u njima, jer bi u protivnom ostali nepokretni, nemoćni da izvrše svoje vanjske dužnosti. Također sam se i ja poklonila i došla ponovno k sebi. Prisutnost svetog Josipa u životu Luize bila poradi onoga što joj je povjerio Gospodin. Zato Isus i sveti Josip ohrabruju ispovjednika. Ovoga jutra vidjela sam ispovjednika sva ponižena i zajedno blagoslovljenog Isusa i svetog Josipa, koji mu je rekao: preuzmi djelo, Gospodin je spreman dati ti milosti koje želiš. Nalazeći se izvan sebe, vidjela sam oca uronjena u poteškoće. S obzirom na milost koju želi i jedan drugi puta blagoslovljenog Isusa sa svetim Josipom, kako su mu govorili: ako se ti posvetiš dijelu, sve će tvoje poteškoće nestati i pasti kao riblje ljuske. Isus će nagraditi Luizinog ispovjednika, smatrajući njegovu službu Luizi kao službu svetog Josipa i svoje mame, koji su ga pomagali na zemlji. Luiza upita Isusa: Isuse moj,
Ispovjednik cijeni jako ono što mi ti govoriš i puno je učinio da bih ja sve zapisala. Što ćeš mu dati? Isus joj odgovori: Kćeri moja, daću mu nebo za nagradu i uračunat ću mu službu svetog Josipa i moje mame, koji su morali oskudjevati i patiti se da bi me hranili i pomagali u mome zemaljskom životu. Budući da sada ja živim u tebi, njegovu pomoć i žrtve smatrat ću kao da ih iznova čini moja mama i sveti Josip. Nisi li zadovoljna? Gospodina ovo pitanje, bez da ga izričito spominje, odgovara kada kaže: I sami sveci se ujedinjuju sa mnom i slave, žarko očekujući da jedna njihova sestra nadopuni same njihove čini, svete na ljudski način, ali ipak ne na božanski. Mole me da odmah učinim kako bi stvorenje ušlo u ovo božansko područje. Jednom drugom prigodom Luiza je razmišljala da li je moguće da su prošli toliki vjekovi bez poznavanja ovih čudesa božanske volje i da Gospodin nije izabrao niti jednoga između svetih koji bi bio početak ove svetosti, sasvim božanske. Pa ipak, bili su apostoli i toliki drugi veliki sveci koji su zadivili cijeli svijet. Ljubavi moja i živote moj, ja se još uvijek ne mogu uvjeriti kako je moguće da nitko od svetaca nije uvijek činio tvoju presvetu volju i da nije živio na način kako ti sada govoriš, u tvojoj volji. Isus joj odgovori: Ah, kćeri moja, još se ne želiš uvjeriti da se od svjetla, milosti i različitih vrijednosti toliko uzima koliko se poznaje. Sigurno da je bilo svetih koji su uvijek činili moju volju, ali oni su uzimali od moje volje onoliko koliko su je poznavali. Oni su znali da činiti moju volju znači izvršiti najveći čin, da je to ono što me najviše časti i što najviše posvećuje, i s tom nakanom su činili svoja djela i to su uzimali zato što nema svetosti bez moje volje i bez nje ne može izaći ni jedno dobro, svetost mala ili velika. U Nazaretu Isus i mama su pripravili sve potrebno za dolazak kraljevstva volje Božje na zemlju. Oni su bili kralj i kraljica bez naroda. Sveti Josip, prvi ministar jednoga kraljevstva koje još nije došlo na zemlju. Razmišljala sam u sebi dok sam pratila moga slatkog Isusa u nazaretskoj sobici kako bi slijedila njegove čine. Moj ljubljeni Isus sasvim sigurno imao kraljevstvo svoje volje u svome skrivenom životu, zato što je uzvišena gospođa posjedovala njegov fiat. On je bio sama božanska volja. Sveti Josip, posred ovih mora neizmjerne svjetlosti, kako je mogao ne prepustiti se vladavini ove presvete volje? Ali dok sam tako razmišljala, moje najveće dobro Isus, bolno uzdahnuši u mojoj nutrini, reče mi: Kćeri moja, sigurno da je u nazaretskoj kućici kraljevala moja božanska volja, kako na nebu, tako i na zemlji. Ja i moja nebeska mama nismo poznavali drugu volju. Sveti Josip je živio kao u ocijaju naše volje. Slijedimo na kraju Luizu u molitvi posvete volji Božjoj kada kaže: Sveti Josipe, ti budi moj zaštitnik, čuvar moga srca i drži ključeve moje volje u svojim rukama, ljubomorno čuvaj moje srce i ne povrati mi ga nikada više, kako bi bio siguran da neću nikada izaći iz volje Božje. Amen.